Meksiko i olimpijske igre želio je vidjeti jedan beogradski djelatnik Plivačkog saveza. Kako bi se zadovoljila kvota funkcionera i plivača, dosjetio se da Jugoslavija prijavi štafetu 4x100 metara. Tako je svoje mjesto u zrakoplovu našla i mlada Splićanka Đurđica Đuke Bjedov. Kad je već došla u Meksiko, prijavila se i u pojedinačnoj konkurenciji. Ostalo je povijest. Najprije se kao potpuni outsider s 5. rezultatom kvalifikacije plasirala u finale na 100 metara prsno. O tome koliko je sve iznenadila, mogli su čuti i gledatelji naše televizije u izravnom prijenosu finala 19. listopada 1968. godine. Doajen sportskog novinarstva Mladen Delić tijekom cijele utrke pratio je obračun Ruskinje i Amerikanke, favoritkinja iz 4. i 5. staze. Kada je minutu poslije semafor pokazao da je pobjednica predstavnica Jugoslavije iz 2. staze, zavladala je nevjerica, a zatim i oduševljenje. Nažalost, taj izravni prijenos nije snimljen, a sljedeće večeri u Dnevniku Mladen Delić ponovio je svoje riječi, ovaj puta naravno komentirajući samo pothvata Đučice Bjedov. 4 dana poslije, Đuke doplivala i do srebrne medalje na 200 metara. Pri povratku kući, sugrađani su joj priredili nezaboravan doček, prvu u nizu velikih splitskih proslava sportskih uspjeha. Đuke i njezin sombrero nikoga nisu ostavili ravnodušnima. Bila je to prva pojedinačna zlatna olimpijska medalja hrvatskog sporta. 4 godine poslije, prvo muško olimpijsko zlato osvojit će Mate Parlov u boksu. Dubok naklon našoj prvoj olimpijskoj pobjednici. Moja vam je filozofija. Na postolje se penje onaj koji je pobjedija, pobjednik, šampion. I svu slavu u tom momentu dobiva. Sa postolja se treba spustiti čovjek. Gotovo je.